politiku svađe i sukoba. Ali u HDZ-u toga neće biti i ne smije biti. Mi moramo skromno i porezno služiti članstvo HDZ-a, inače HDZ-a neće biti, niti će biti nas. I to je naše obećanje. Onima koji ne mogu pobijediti, koji vode HDZ u treći uzastopni poraz, koji nemaju potencijal za koaliranje, ili ćemo spasiti HDZ i formirati sljedeću hrvatsku vladu. To je odgovornost svih nas, ali reći ću posebno svih vas, članova Hrvatske demokratske zajednice. Ja u članstvo vjerujem, ja u HDZ vjerujem, ja u Hrvatsku vjerujem, ja vjerujem u vas.